Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti televizije Jadran. Evo što izdajemo iz današnje emisije. Načelnik općine Dugi Rat Joško Roglić nastoji pronaći najbolje moguće rješenje problema s prometom. Od 27. do 30. lipnja splitskoj publici predstavit će se moderni izraelski film. U Kaštelima dobru atmosferu Dana državnosti upotpunile mažoretkinje i njihovi gosti. Dobar dan, poštovani gledatelji. Toplinski val je stigao u Hrvatsku. Nakon relativno sparne večeri, jutarnje temperature startale su s visokih 29 stupnjeva. Osjećaj vrućine dodatno stvara topao zrak, a i da nije, živa u termometru tijekom dana se popela na 34 stupnja u Splitu. S obzirom na visoke temperature i visoke vrijednosti UVA i UVB zračenja, preporuka liječnika je ne izlagati se bez potrebe suncu od 11 do 17 sati, a posebno ne boraviti na suncu s malom djecom ili ako patite od kardiovaskularnih problema. Dakako, treba se redovito hidratizirati, ali i pritom izbjegavati alkoholna i gazirana, to jest zaslažena pića. Prosvjed u Dugom Ratu u svezi sa situacijom oko nestajanja prometovih autobusa na postajama koje obuhvaćaju područje općine Dugi Rat. Po drugi put je najavljen u četvrtak ujutro. Prosvjednici očekuju veći odziv u četvrtak, ali i susret s načelnikom općine i pojašnjenje situacije. Iz prve ruke od samog načelnika općine Dugi Rat doznali smo što se točno zbiva na relaciji Dugi Rat promet građani. Za prijevoz naših putnika, učenika i studenata, za Split i naravno prema Omišu. U tom prijedlogu ugovora oni su tražili da općina Dugi Rat sudjeluje sa 1.254.000 kuna i da to traje 10 godina. Naime, oni prometi u situaciji nabavke novih autobusa gdje su im iz EU odobrili neka sredstva ali traže održivost tog programa. A da bi taj program bio održiv, oni su izračunali za sve ove općine i gradove gdje oni obavljaju prijevoz putnika, da sufinanciraju taj projekt na način da ne budu oni u minusu, negativi, jer da bi dobili ta sredstva, a da ne bi morali ih vraćati, naravno, moraju pozitivno poslovati. Nama je taj iznos bio prevelik, pogotovo s toga što mi nismo suvlasnici kao ostale općine i gradovi koji su se u to uključili i pokušavali smo da taj ugovor bude jednu godinu ili da bude cijena niža, međutim tu nije bilo nikakvih pregovora, bilo je po sistemu uzmi ili ostavi i ja sam našim ljudima objasnio kako je naša situacija i s našim proračunom, jer mi smo u velikoj investiciji izgradnje vatrogasnog doma koja će nas ove godine koštati 4 milijuna kuna, a još iduće, nadam se, ako uspijemo završiti, još 4,5. Svi mediji do sada su ukazivali na problem, ali ne i na rješenje problema. Mi imamo domaću firmu Dalmatinac koja i sada vozi putnike, dio naših učenika i studenata se vozi preko njih i mi sa njima isto imamo ugovor o prijevozu učenika do Splita i nazad i oni su spremni preuzeti sve autobusne linije koje je do sada promet obavljao. Prema tome, naši putnici, posebno učenici i studenti, neće biti uskraćeni za prijevoz. Dapače, ukoliko promet zaista odustane, a mi imamo ugovor sa prometom što se tiče subvencioniranje djece do 30.11. Dalmatinac će kao firma pojačati broj linija, tako da će biti polazak ne svako pola sata, nego svako 15 minuta. Ostaje za nadati se kako će svi dionici ovoga problema uskoro pronaći rješenje koje prije svega u interesu onih koji su u ovoj priči najvažniji, a to su prije svega građani. Liga za prevenciju ovisnosti u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb Split je organizirala okrugli stol Imamo li sustav podrške obiteljima čiji je član u zatvoru. Okrugli stol je održan povodom paneuropske lipanjske kampanje za djecu čiji su roditelji u zatvoru.
Liga za prevenciju ovisnosti u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb Split od 2016. godine provodi projekt Birajte roditeljske bitke, koji za cilj ima zaštitu prava djece i aktivnu podršku obiteljima čiji član boravi na odsluženju zatvorske kazne. U sklopu projekta provode različite aktivnosti. Stručni tim Lige pruža individualno i obiteljsko savjetovanje, radionice osnaživanja roditeljskih kompetencija očeva zatvorenika, osvještavanje javnosti ključnih dionika. Danas održava okrugli stol koji je jedna od aktivnosti u projektu Birajte roditeljske bitke. Projekt se provodi već od 2016. godine u partnerstvu sa Centrom za socijalnu skrb Split i financira ga Ministarstvo za demografiju. Važan je zato što dovodi u fokus obitelji čiji je član u zatvoru, s obzirom da su jako zanemarene, što pokazuje i statistika, i s obzirom da se često neformalnim kanalima dolazi do toga da je dijete nekog ko je u zatvoru, a zapravo mi kao društvo trebamo osigurati nekakvu, ne nekakvu, nego vrlo stručnu podršku za takvu djecu i takve obitelji. Upravo radi toga je osmišljen projekt. Rajić smatra kako je itekako važno da se ovom problematikom osvještava javnost, zato što bez suradnje odgojno-obrazovnih ustanova pojedincima i obiteljima se ne može pomoći. Zato što bez mreže dionika, bez suradnje ustanova odgojno-obrazovnih, civilnog sektora, institucija kao što su centri za socijalnu skrb, kao što su probacijski uredi, kao što je zatvorski sustav, ne možemo im jednostavno pomoći. O tome se radi. Dakle, sve ide inače individualno i na možda nečiju dobru volju ako neko nekog zna ili ako je, ne znam, teta u vrtiću, ok, pa će pomoći tom djetetu. Međutim, bez sustava podrške to jednostavno ne ide. A događa se to da nije samo roditelj taj koji je na odsluženju zatvorske kazne, bez obzira ili to majka ili otac, nije on ili ona samo, kako bi rekla, samo da pati radi toga, nego najčešće pati cijela obitelj, pogotovo dijete u ranijoj dobi kojem treba to pojasniti, pomoć mu. Zbog toga je ovo važno i zbog toga je ovaj okrugli stol se zove imamo li sustav podrške obiteljima čiji je član u zatvoru, jer institucije rade jedno, ustanove drugo, udruge rade treće, a možemo li se povezati zajedno, pružiti ono što im treba. Zlatko Lovrić ističe važnost mjeseca lipnja na europskoj razini. Pa ovaj mjesec je važan iz razloga toga što je obilježen za prava djece čiji su roditelji u zatvoru. U sklopu pan europske kampanje, znači za prava djece zatvorenika, odnosno zatvorenica. Lovrić navodi kako civilne udruge imaju značajnu ulogu u poboljšavanju zatvorskog sustava stvaranjem povjerenja zatvorenika. Sami zatvorenici kada uđu u zatvorski sustav veoma često se nalaze u jednim specifičnim situacijama gdje osjećaju na neki način nerazumijevanje sustava. A zahvaljujući aktivnostima i natječajima koji provodi Ministarstvo pravosuđa i druga nadležna ministarstva, omogućeno je zapravo civilnim udrugama, organizacijama civilnog društva da uđu u zatvorski sustav i ponude one usluge koje nedostaju samome sustavu. A to se prvenstveno tiče na usluge psihosocijalne pomoći i podrške i davanja konkretnih informacija zatvorenicima, poticanja njih i motiviranja na određene promjene, uključivanje u strukturirane programe i na taj način jačajući osobne kompetencije svakoga zatvorenika, a stvaraju se međusobni odnosi povjerenja. Nakon stvaranja odnosa povjerenja osoba koja je počinitelj kaznenog djela, u stvari tada počinje govoriti o samoj problematici. Lovrić drži kako stvaranjem povjerenja dolazi do pozitivnih promjena u funkcioniranju obitelji, ali i samog sustava. Da bi u stvari vratili cijelu obitelj, potrebno je početi raditi s nekim. Ulazimo u zatvor da dobijemo očeve. Samim time, promjenom kod očeva, stvaraju se uvjeti da se i partnerski odnosi počinju mijenjati. Iz razloga toga, kad partnerica čuje da roditelj, odnosno otac, radi promjene, automatski i ti odnosi se poboljšavaju. Jer napokon partnerica, odnosno supruga ili, a ne znam tko, može reći, a više on nije takav, mijenja se i tako dalje. S time se omogućava prostor i djetetu da osjeti ljubav roditelja i da se dijete onda ne osjeća krivcom ili na neki način neposredno i samim, ko da izdržava i ono samo kaznu. I na taj način zapravo možemo djelovati i na poboljšanje funkcioniranja same obitelji kao sustava i svakoga pojedinca. Svaka obitelj, pa tako i ova, ima svoje specifične probleme. Neki bi možda rekli svoju priču. Splet okolnosti koji u konačnici rezultira onim što nazivamo sudbina, nekada je lakše podnijeti ako se o problemu i toj specifičnoj priči otvoreno govori i podijeli s onima koji su imali upravo takvu sudbinu. U Hrvatskome saboru održan je sastanak povodom dolaska odbora za vanjske poslove Turske
Na sastanku se razgovaralo o bilateralnim odnosima dviju zemalja, ali i o stanju u jugoistočnoj Europi. Više u prilogu iz Zagreba. Saborski odbor za vanjsku politiku domaćin je službenog posjeta izaslanstva odbora za vanjske poslove Velike nacionalne skupštine Turske. Nakon 9 godina odbori za vanjsku politiku Hrvatske i Turske održali su sastanak u Hrvatskom saboru, nakon kojeg su dva predsjednika odbora, Miro Kovač i Volkan Boskira, dali izjave za medije. Razgovarali smo i razgovarat ćemo još danas tijekom dana ne samo o našoj suradnji bilateralnoj Hrvatsko-Turskoj, nego i o tome kako Turska vidi stanje na jugoistoku Europe, kako Turska vidi stanje na Bliskom i Srednjem istoku, kako Hrvatska vidi stanje u jugoistočnoj Europi i na Bliskom i Srednjem istoku. Mi smo se posebno dotakli susjedne Bosne i Hercegovine, dogovorili da ćemo u principu više surađivati između dvaju odbora, posebno kada je riječ o susjednoj Bosni i Hercegovini i drugim zemljama u jugoistočnoj Europi, na dobrobit ne samo naše suradnje, nego na dobrobit i Bosne i Hercegovine i zemalja jugoistočne Europe za koje smatramo da imaju pravo na europsku perspektivu. And it's after 9 years the first visit we are paying here. Ovo je prvi posjet nakon 9 godina. Mislim da se 9 godina nije odrazilo na vrlo dobre odnose između naših zemalja. Odlučili smo da ćemo između dva parlamenta imati sastanke još češće, a pozvao sam kolege da ovu godinu dođu u Tursku, gdje ćemo naravno imati priliku razgovarati o odnosima naših zemalja. I think we have many issues to talk. Mislim da imamo puno problema o kojima možemo razgovarati. Imamo teškoće u našoj regiji. Također smo odlučili vidjeti što Hrvatska i Turska mogu napraviti za razvoj u Bosni i Hercegovini. Imat ćemo sastanke da vidimo možemo li integrirati nove inicijative koje mogu pomoći miru u ovoj regiji. Turski predsjednik odbora za vanjsku politiku zahvalio je na gostoprimstvu, ali se i pohvalio s poklonjenom kravatom koju je odmah odjednuo. Od 27. do 30. lipnja u kinoteci Zlatna vrata i Ljetom Kinubašvica odvijaju se treći dane izraelskog filma koji su po prvi put u organizaciji Centra za kulturu i cjeloživotno obrazovanje Zlatna vrata pod pokroviteljstvom Splitsko-dalmatinske županije i grada Splita. Veleposlanstvo države Izrael, Splitsko-dalmatinska županija i Centar za kulturu i cjeloživotno obrazovanje Zlatna vrata organiziraju treće po redu dane izraelskog filma. Događa se održava u kinu Bačvice i kinoteci Zlatna vrata u Splitu od 27. do 30. lipnja. Treći dan izraelskog filma donose 5 igranih filmova koji govore o svakodnevnim životnim problemima. Dane izraelskog filma koji su po prvi puta u organizaciji Centra za kulturu i cjeloživotno obrazovanje Zlatna vrata uz potporu grada Splita i županije Splitsko-dalmatinske. Znači od 27. lipnja do 30. lipnja u Centru za kulturu, odnosno našoj kinoteci i Ljetnom kinu Bačvice, održavaju se dani mediteranskog filma. Imaćemo 5 projekcija, 4 u Ljetnom kinu i jedna je tu kod nas u kinoteci. Čukušić najavljuje bogat program u kojem dominiraju svakodnevne teme prosječnih Izraelaca. Znači započinjemo sa projekcijom filma Zaposlena žena. Znači u 21.30 su sve projekcije u Ljetnom kinu Bačvice. Inače, otvoren je ulaz za sve posjetitelje besplatno. Teme u filmovima su svakodnevne, životne, nema političkih tema, nego životne teme. Borba kroz život, Zaposlena žena je jedan od takvih filmova koji pokazuje kako jedna žena koja dobija funkciju mora se boriti sa nedaćama šefa, a uz to ostati uz obitelj. Ističe kako je kulturna suradnja s državom Izrael od velike važnosti te očekuje kako će se i naši filmovi prikazivati na sličnim kulturnim događajima u Izraelu. Znači, ta kulturna suradnja je sa veleposlanstvom države Izrael u Hrvatskoj jako bitna i želja je svih da ona bude obostrana, znači da i naši filmovi gostuju u Izraelu. Šta se tiče samih tih filmova, kažem, 5 ih je na repertuaru, to su sve novi filmovi, novije produkcije i želja je približiti, znači, filmove tu našim gledateljima i da se proširi kulturna suradnja. Dan izraelskog filma u Splitu samo je jedan u nizu oblika suradnje između države Izrael i Hrvatske.
izraelski filmovi osvojili su poštovanje publike i kritike i prikazuju se na svjetskim festivalima na kojima dobivaju prestižne nagrade. Nekoliko puta ušli su uži izbor za Oscara, za najbolji film na stranom jeziku, a godišnje se u Izraelu snimi preko 100 filmova. U svezi s tim svim ljubiteljima filma bit će itekako zanimljivo vidjeti i upoznati izraelsku kulturu i teme koje zaokupljaju Izraelce, a koje su univerzalne, s kojima se mogu identificirati ljudi širom svijeta. U susret sjednici Saborskog odbora za zdravstvo, koja je na rasporedu u četvrtak iz Bračke udruge roditelja djece s teškoćama u razvoju Brački Pupoljci, poslan je apel kojeg prenosimo u cijelosti. Poštovani članovi odbora za zdravstvo i socijalnu politiku, obraćamo vam se u nadi da ćete pomoći djeci s teškoćama u razvoju s otoka u Republici Hrvatskoj te najranjivijoj skupini našeg stanovništva osigurati minimum uvjeta za život koji se mogu smatrati dostojanstvenim. Naime, u studenom 2018. Udruga roditelja djece s teškoćama u razvoju Brački Pupoljci i Crveni križ Brač predstavili su javnosti inicijativu za izmjene članka 47 Zakona o prijevozu u linijskom i povremenom obalnom pomorskom prometu, kojim se traži da se djeci s teškoćama u razvoju zakonom osigura pravo na besplatan trajektni prijevoz na terapije na kopno. Nastavak je ovo 10-godišnje borbe, a inicijativu su 16. studenog 2018. u Nerežišćima na Braču potpisali gradonačelnica i načelnici svih jedinica lokalne samouprave s otoka, bez obzira na stranačku pripadnost. Ovim su potvrdili kako se radi o nadstranačkoj inicijativi i alarmantnoj situaciji koju pod hitno treba riješiti. Također smo dobili i potporu s Hvara, Visa i Šolte. Od tog dana do danas, uostalom kao i proteklih 10 godina i unatoč raznim obećanjima, do izmjene nije došlo, već se odluka stalno prolongira za neka druga vremena, odnosno za cjelovitu izmjenu zakona bez empatije i emocije za našu djecu i njihove obitelji. U travnju ove godine dobili smo obećanje od ministra pomorstva, prometa i veza Olega Butkovića kako će predložiti da se po hitnom postupku uvede besplatan trajektni prijevoz. Iako smo po njegovom zahtjevu potpisali i poslali u Ministarstvo pomorstva, prometa i veza kategorije prema kojima bi se trebali krojiti popusti za koje dijete, do danas se ništa nije promijenilo. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović je tijekom sastanka u Bolu na Braču u svibnju obećala svoju podršku u što hitnijem rješavanju naše situacije, ali ni tu se do sad nije dogodio pomak. Kako smo nebrojeno puta naglasili, a ponavljamo i sada, svaki je dan u našoj borbi iznimno bitan jer među roditeljima djece koji i onako nose preteško breme ima veliki broj onih koji jedva financiraju i osnovne obveze. Kada se uzme u obzir da je cijena povratne karte za, na primjer, liniju Supetar-Split-Supetar za osobni automobil roditelja i dijete oko 200 kuna, na primjer, dijete s težim tjelesnim oštećenjem, dijete s autizmom, te da isto moraju konzumirati i po nekoliko puta tjedno, onda je jasno naše inzistiranje za uvrštavanjem prijedloga u hitnu proceduru. Svaki novi dan, svako novo odgađanje našeg zahtjeva dodatni je uteg i dodatno opterećenje za sve takve obitelji, pa se nerijetko odlučuju na preseljenje na kopno ili odlazak iz države. Pozivamo vas da upravo vi budete pokretači promjena, da jasno i nedvosmisleno pokažete kako stranačke preferencije nisu bitne kada su u pitanju ovakve stvari, te kako ničiji ego ne smije biti ispred interesa ovih najpotrebnijih. Apeliramo na vas da na sljedećoj sjednici Odbora za zdravstvo i socijalnu skrb ovoga četvrtka, 27. lipnja, podržite točku 4 dnevnog reda, odnosno prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o prijevozu u linijskim i povremenom obalnom pomorskom prometu. Molimo vas da inzistirate na hitnoj proceduri provedbe ove izmjene kako bi se djeci s teškoćama u razvoju sa svih hrvatskih otoka i njihovim roditeljima konačno omogućio dostojanstven život. Stoji u apelu članovima Saborskog odbora za zdravstvo i socijalnu politiku od strane Udruge roditelja djece s teškoćama u razvoju Brački Pupoljci. Imamo novi rekord za Guinnessa i to ne bilo kakav. Najveća zastava na Dan državnosti raširena u moru. To mogu samo najbolji. Svaka čast, momci. Na Dan državnosti 25. lipnja ronitelji Sportsko-ekološke udruge Hercegovina iz Mostara i Ekološko-roniteljskog kluba Timun iz Graca su oborili Guinnessov rekord u disciplini najveća zastava razmotana pod vodom.
Nesvakidašnji događaj upriličen na lokaciji Vodice u Gracu. Zastava Republike Hrvatske je prvo razvijena na plaži, te izmjerena od strane certificiranog geodeta koji je potvrdio da ima planirane dimenzije od 20 puta 10 metara, odnosno 200 metara četvornih. Potom je zastava na poseban način složena u transportnu vreću, nakon čega su je ronioci unijeli u more i na predviđenoj lokaciji uspjeli razviti pod vodom. Ovu aktivnost je obavilo dobro koordiniranih 20 ronilaca navedenih ronilačkih klubova. Čitav događaj je registriran zemaljskom i podvodnom kamerom te kamerom učvršćenom za dron. Zastava nije niti u jednom trenutku isplivala na površinu čime su ispunjeni kriteriji Guinnessa. Dubina na kojoj je zastava razmotana je bila oko 5 metara. Potom je zastava i složena pod vodom u transportnu vreću i tako iznesena na kopno. Dosadašnji rekord je držala zastava od oko 160 metara četvornih. Naravno da je ova aktivnost zamišljena u čast Dana državnosti Republike Hrvatske, ali i u cilju promocije ronjenja kao sporta, te turizma na Jadranu. Seuhi Timun će i dalje nastaviti promociju ronjenja i ekologije kroz slične aktivnosti. Dan državnosti u Kaštelima završen je na najljepši mogući način uz veseli rasplesane članice kaštelanskih mažoretkinja te njihove gostujuće prijatelje. Već tradicionalna večer kaštelanskih mažoretkinja i ovog je puta u Kaštel Novom okupila razigrane djevojčice, djevojke, koje su publici pokazale dio svog rada, zanimljive koreografije te svečane odore. Cijelo događanje započelo je zajedničkim defileom Donjokaštelanskom rivom, a potom se 200-tinjak mažoretkinja različitih uzrasta smjestilo na igralištu Kaštelanske gimnazije. O domaćinu manifestacije kaštelanskim mažoretkinjama kazala je Viša Draška Krajina, predsjednica udruge kaštelanskih mažoretkinja. Kaštelanske mažoretkinje večeras su bili domaćini manifestacije u okviru Kaštelanskog kulturnog ljeta. Ovo je 9. put kako smo u programu Kaštelanskog kulturnog ljeta. Inače je riječ o udruzi koja postoji već 33 godine i koja svojim radom je ponos grada Kaštela koji nas u biti kroz cijeli naš rad i prati. Sudjeluju i najmlađi uzrasti u različitim koreografijama. Dakle, naše cure od najmanjeg uzrasta pa sve do ovih seniorskih grupa nastupaju u različitom nizu koreografija i večera su u sklopu ove večeri, večeri kaštelanskih mažoretkinja, prikazale neke od naših točaka. Ono što želimo istaknuti to su dvije koreografije s kojima naše cure putuju na Europsko prvenstvo koje se ove godine održava u gradu Lignanu u Italiji. Na sljedećem putovanju i natjecanju očekuju najbolje rezultate. Cure koje putuju u Italiju ove godine su najmlađe juniorke i to u kategoriji tradicionalni ples i kategoriji exhibition. To je ono na što smo posebno ponosni jer je riječ o najmlađoj kategoriji koja se natječe na takvom vidu prvenstva. I naravno mi se za to posebno spremamo i veselimo se tom putovanju i očekujemo dobar rezultat. Sudjelovale su mažoret ekipe i drugi gosti iz Segeta Donjeg, Solina, Splita, Sinja, Vodica, Livna i Tomislavgrada. Dok gradonačelnik Kaštela Grgica Benutić nije krio zadovoljstvo održanom manifestacijom. Grad podržava rad kaštelanskih mažoretkinja, Bogu hvala, 33 godine su te naše kaštelanske mažoretkinje na svim manifestacijama u sklopu i kaštelanskog kulturnog ljeta, a i zimskih događanja. Ovo je prekrasno, kao što vidite, mnoštvo djece je uključeno u rad kaštelanskih mažoretkinja i stvarno se isplati ulagati u djecu kao što se vidi. Kaštelanske mažoretkinje imaju dugu povijest, djeluju već 33 godine te i dalje s ponosom nastavljaju s aktivnostima. Prvo moram reći da kaštelanske mažoretkinje postoje 33 godine, tako da to je lijepi, ja mislim da smo najstarije u Hrvatskoj. Eto, trudimo se, radimo, imamo dosta djece, počinjemo od vrtića, ja mislim da se vidjelo da djeca vole taj ples. I imamo i natjecanje, sad baš za 3-4 dana sa onima maleckima, ovdje regionalno. Inače, naše cure su dosta dobre na nivou Hrvatske. Eto, sad su se plasirali u dvije kategorije na Europsko prvenstvo. One, baš ova grupa prvi put, pa onda su malo
uzbuđene okolo toga. Nakon uvoda plesni dio večeri otvorile su juniorke domaćina sa standardnim mažoret plesom, nakon čega su pred publikom nastupile mažoretkinje iz Vodica s grupom Štap i mini formacijom seniora te plesni klub Paganini iz Livna. Kao i u godinama ranije, djevojke iz Livna sve su oduševile stepanjem, ali i solo nastupom njihovih članica. Po prvi put u Kaštelima su gostovale mažoretkinje iz Tomislavgrada, pokazavši vještine u kategoriji štap tem pompon. Moram reći da smo ovdje po prvi put i da smo oduševljeni ovom manifestacijom. Program je izvrsno koncipiran, dakle zanimljivo je i publici i nama, zato što su tu mažoretkinje iz raznih gradova i razne vrste plesa mogli smo vidjeti večeras. Što se tiče naših mažoretkinja, mi smo osnovane 1996. godine, a aktivne smo na državnim i europskim prvenstvima od 2001. godine i možemo se pohvaliti brojnim odličima, dakle svim medaljama zlata, srebra i brunce. Na zadnjem natjecanju osvojili smo zlatnu medalju u koreografiji pompon koju smo večeras plesali, a koreografija štap je zauzela drugo mjesto, dakle vice prvakinje. Nastupi zahtijevaju prethodno uloženi trud i vježbu. Twirling i mažoret koristimo štap obe, ali mažoret je više ples u štap, dok je twirling gimnastika i akrobacije uz štap. I dosta je teže i zahtijeva puno više napora i truda i vježbe i potrošenog vremena. Najmlađe sudionice su se dugo pripremale i s nestrpljenjem dočekale nastup, a nova važna natjecanja tek slijede. Mi smo se dugo pripremali za koreografiju, sada ćemo, bile smo državne prvakinje, pripremali smo se dugo, ićemo ove godine na Europsko prvenstvo u Linjanu, tamo ćemo provesti 5 dana i jedno čekamo tamo ići da se zabavimo i ovo ljeto ćemo mnoge razne nastupe. Koreografijom su razveselile prisutne, u šarenom ljetnom stilu. Koreografija se zove samba, puna je razigranosti, šarena je. I vesela kao u Brazilu. Na samom su kraju večeri podijeljene zahvalnice onima koji podržavaju rad kaštelanskih mažoretkinja i održano tradicionalno godišnje okupljanje. Nova natjecanja slijede, a kaštelanske će mažoretkinje zasigurno, ako je suditi po dosadašnjem angažmanu, osvojiti najbolje rezultate. Akcijom šišanja i dragovoljnih priloga sinoć se u Sinju održala humanitarna akcija za dvije curice u potrebi. Jučer je u Sinju održana humanitarna akcija kojom su, čini se, svi bili na dobitku. Poznati sinski frizeri šišali su i uređivali brade kod muške populacije, što je za njih u principu bilo besplatno, a svi oni koji su mogli ili željeli ostaviti onoliko novca koliko im to prilike dopuštaju, mogli su to učiniti za humanitarne svrhe. Akcija se odvijala u dogovoru sa svetištem Čudotvorne Gospe Sinjske, koja će sve sakupljeno darovati za dvije curice koje su u potrebi. Kad su ovakve stvari u pitanju, došli su mnogi iz drugih gradova, pa tako nije bilo teško potegnuti ni iz Splita za pravu stvar. Za ovakvu akciju ne. Hoćete doći opet ako bude kakva? Opet, normalno, svako. Svi oni koji su željeli sudjelovati u ovoj akciji mogli su birati između Ivana Modrića, Ivana Grgića i Vijeke Runje, koji su vrsni frizeri i rado su se odrekli svoga vremena kad su ovakve stvari u pitanju. Osim kroz friziranje, novac se sakupljao i kroz prodaju pića koji je također išao u humanitarne svrhe. Što se još sprema za ovogodišnje ljeto u platformi, rekao nam je njen voditelj Ivan Čarić. Imamo humanitarnu akciju, znači u suradnji sa svetištem Gospe Sinjske i sa domaćim sinjskim frizerima i brijačima uz pratnju DJ-a našeg dobrog prijatelja, znači Marija Hrste, za obitelj potrebitu djecu koju će svetište Gospe Sinjske odrediti kome treba. Šta danas ovdje vaše mušterije mogu dobiti? Znači mogu dobiti piće koje, znači, ide u donaciju, što plate, to ide sve, znači, za potrebite, uz to mogu dobiti šišanje, prijanje, isto tako za besplatno koje dolazi, znači svi novci, sva davanja idu za potrebite ili za donaciju kome će već biti predviđeno. Hoće biti još ovakvih akcija tijekom godine? Hoće. Ovo je, znači, volumen 1, prva prilika da vidimo kako će proći, znači biti će još podosta toga, ovo je započetak ovako da vidimo, ali biti će, znači, u suradnji sa frizerima i nadalje još ćemo vidjeti do kojih ćemo ideja doći. Biće i za žene, bit će svega i od mode, od slika, od frizera, znači sve što se može iskombinirati i sa muzeom i sa crkvom, sa svima. Još jednom se posjetimo na najvažnije vijesti dana.
Načelnik općine Dugi Rat Joško Roglić nastoji pronaći najbolje moguće rješenje problema s prometom. Od 27. do 30. lipnja splitskoj publici predstavit će se moderni izraelski film. U Kaštelima dobru atmosferu Dana državnosti upotpunile mažoretkinje i njihovi gosti. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite uz program Televizije Jadran. Do gledanja.